sabora, poštovani gospodine Bukarica, kolegice i kolege. S ove naše govornice ovdje se uglavnom ili kuka ili optužuje ili se bahato hvalisa ili se proziva u nekim trenucima i prijeti, ali ja ću čistu faktografiju. Dakle, prije 10 mjeseci sam za ovom istom govornicom pričao o krađi izbora koja se dogodila i koju su prenijele i mnoge novinske kuće, o njima su izvještavale. Međutim, do sada ti izbori nisu poništeni i nije nitko odgovarao za izbornu prevaru. Dakle, na taj način državne institucije doslovno legaliziraju izborne prevare, ljudi to prihvaćaju, jednim dijelom zato što moraju ili zbog toga što ih nije briga, ali eto, ja ne moram, a briga me, pa ću govoriti o tome jer to izaziva jedno nepovjerenje koje je po meni glavni razlog odlaska i iseljavanja iz naše države. Naime, taj osjećaj nemoći da ne možeš napraviti baš ništa. I danas neću govoriti o nasmrt pretučenom mladiću iz Vinkovačkog Novog Sela, gdje se isto ništa nije dogodilo, neću o privatizacijskim pljačkama, gdje se isto ništa ne događa, neću o prijavama koje sam i sam podnio, nego, dakle, izborno mjesto Vrhovina, općina Gradina, pored Slavonskog Broda. Prilikom izbora je dokazano da su glasovali ljudi koji na biralištu nisu ni bili. I tu bi ja mogao razgovor i ovu svoju govoranciju završiti, međutim, neću, nego ćemo reći ovako. Tomislav Tolić, koji je sjedio u biračkom odboru, pred televizijskim kamerama potvrdio je da su se zaokruživali ljudi koji uopće ne žive u Hrvatskoj, nego su u iseljeništvu. Tomislav Tolić pokazao je i SMS poruku Drage Andrića, promatrača HDZ-a, u koju ga gospodin Andrić moli da potvrdi kako je na glasovanju bila osoba koja tom glasovanju naravno nije ni pristupila, a poruka je poslana dan nakon izbora u ponedjeljak u 9 sati i 33 minute. Mislim da ne mogu biti konkretniji. Možda da zami sekunde, ali ne znam. Jedan od onih koji je na biračkim mjestima zaokružen kao glasač je Antonio Babić, koji živi u Augsburgu u Njemačkoj. Antonio Babić je zadnji puta bio u Hrvatskoj 1. travnja 2021. godine. On se nakon izbornog kruga na kojem nije glasovao jer je bio u Njemačkoj obratio nadležnom općinskom izbornom povjerenstvu, čiji mu je predsjednik Domagoj Kožul potvrdio da je evidentiran kao glasač koji je pristupio izborima. Gabriel Prgomet, koji živi u Mađarskoj, također u vrijeme izbora nije bio u Hrvatskoj, ali njegovo ime također zaokruženo kao da je glasovao. Na upit kako je to moguće, odgovoreno mu je da je greškom zaokruženo njegovo ime, a ne ime njegovoga brata. Gabriel je provjerio i utvrdio da ni njegov brat nije izašao na izbore, pa eto, i to je dojavio, ali naravno ništa. Isto tako valja napomenuti da predsjednik i potpredsjednik biračkog odbora ne smije sukladno zakonu biti stranačka osoba, ali je utvrđeno da je predsjednik biračkog odbora u Vrhovinama član Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, o svemu je obaviješteno općinsko, županijsko, državno izborno povjerenstvo, reakcije nema. Ja sam govorio u Saboru, nema, ništa. Imamo izbore i događa se to što se događa. Dokazano je da su zaokruženi ljudi koji su taj dan bili u zatvoru, u inozemstvu ili inače ne izlaze na izbore. Dakle, evo, nakon ovog izlaganja, ja, Miroslav Škoro, čovjek koji je počinio mnoge grijehe, jer sam se kandidirao na predsjedničkim izborima, jer sam stvorio stranku koja je osvojila 16 mandata, i to uglavnom ljudima koji te mandate nikad ne bi osvojili, jer sam na lokalnim izborima osvojio još par stotina mandata, evo, ja pozivam sve koji su zaduženi štititi hrvatski ustav i zakone da reagiraju na ove moje dokaze. Prvo krenu od mene, a onda redom. I to je prilika da pokažemo da ne trebamo biti nemoćni, da možemo nešto promijeniti. Jer u konačnici, u Saboru 76 ljudi trgovačke koalicije može sada dići ruke u pol bijela dana i kazati da je danas noć. U ovom trenutku možete to izglasati. Ali gospodo, i dalje je dan. Dakle, možete napraviti svašta, imate veliku odgovornost. Međutim, morate biti svjesni toga da ljudi gledaju ne u nas sve skupa, gledaju u vas. Oni su sada već svjesni da mi iz oporbe ne možemo napraviti ništa. Ja znam da je najlakše pogledat malo u pod i kazat ha, ali to ne daje rezultate, a pri tome ljudi nepovratno odlaze. Odlaze zbog ovoga, zbog čega sam vam rekao, imate imena, prezimena, poruke, minute i kad se dogodila prevara. Hvala vam.
Četvrta rasprava, poštovani kolega Ante Prkačin.